Samo kratko da vas pozdravimo. Naravno i našeg dragog oca Gojka, koji je u mladim godinama ohrabren i podstaknut onom ludošću propovjedi apostolske, koja je vrlo bliska mladom duhu, mladog čovjeka koji je spreman da prekorači ograničenja koja zadaje ovaj svijet, koji voli tu nezdravu atmosferu koju gura silu na sramotu u okvire zdravlja i pravila koja, evo vidite i sami svi manje ili više poštujemo, a mladost u susretu sa apostolskom propovjeđu biva njome zanijeta, podstaknuta i lako je prima. I otac Gojko je jedan od rijetkih, evo mi sad ovo govorimo ovdje pred ovom svetinjom koja traži istinu, a vjerujemo da njegova pleća to mogu da nose, i smirenje koje ima služeći u crkvi, ko služi u crkvi onako valjano, pošteno i po pravilima, dobija na dar i taj duh smirenja koji ga donekle čini i bezbjednim u službi, pa i kad postiže uspješne rezultate, brzo to prenosi na onoga ko svakom uspjehu daje pečat neprolazne slave i vrijednosti. Pa otac Gojko kao mlad, a to je danas rijetkost, sreo se sa apostolskom propovjeđu i krenuo za Hristom. Onim Hristom koga su apostoli sreli, za njim krenuli i njega propovjedali, evo do dana današnjega u našoj svetoj crkvi. Ali ne kao što je krenuo, nego dovoljno lud, jer zato je zaista potrebno i biti lud dovoljno, ne malo, nego dovoljno lud da se uvati u koštac sa duhom ovoga vremena i da primi blagoslov apostolskog svjedočenja, vaskrsloga, raspetoga, vaskrsloga i vaznesenoga i u crkvi prisutnoga Hrista. Pa bismo evo večeras, ukoliko otac blagoslovi i to bude smatrao potrebnim, tražili od njega, onako iz iskrene želje i potrebe, da nam, naravno koliko je to moguće u jednom susretu, posvjedoči kako to duh današnjice, duh ovoga svijeta reaguje na svjedočenje onoga koji nije od ovoga svijeta. Kako to biva kad se ta dva duha, ta dva carstva sudare, a to najbolje znaju, najbolje mogu da procijene i nama da prenesu oni koji su na tim prvim linijama propovjedi, prvim linijama vojujuće crkve. Jedan od onih koji vojuju, i to na tim prvim linijama, jeste i naš otac Gojko. Ima nekoliko vrlo razvijenih i vrlo zahtjevnih frontova. On služi kao otac, kao onaj koji vaspitava svoja čada u njegovoj domaćoj crkvi, u njegovoj porodici, a onda služi kao vaspitač i u našoj bogosloviji, kao rektor, dakle vrlo odgovorno poslušanje, vrlo odgovorno, vrlo zahtjevno, posebno u ovo naše vrijeme, i kao pastir u parohiji koju je zadužio pred svetim oltarom, ali i kao onaj koji služi i svjedoči i vjerno stoji na bedemima naše sveštene mitropolije.
riječju čovjek koji može da nam prenese nešto od tog stečenog iskustva, pa i nas da obodri, jer naši krstovi su mnogo manji od njegovog krsta, naše obaveze nekih od nas neuporedivo manje, međutim, stiče se utisak da mi nesvjesni toga, a i ne srijeđujući se sa istinskim krstonoscima, padamo pod tim teretom u grijeh roptanja, a iz roptanja lako može da se uleti i u grijeh odstupanja ili odbacivanja krsta, što je pogubno i ubitačno. Pa evo, moleći se Gospodu, a moleći Oca da dođe, da odvoji vrijeme, evo, molimo ga i pred ovom svetinjom i pred vama sabranima, da nam prenese nešto iz tog iskustva, iz te borbe i da nas nadahne tom ludošću propovjedi koja je i njega nadahnula. Oče, još jednom hvala na povjerenju. Hvala, oče igumane, na daleko čuveno gostoprinstvo oca Rafaila, ali da sam znao da će da me dočeka sa rečima da sam lud, tome se nisam nadao. Drugo, žao mi je što ovaj divni uvod i lijepe riječi na moj račun popade je ostala na parkingu da sačeka neke prijatelje, tako da nije čula, ali snimljeno je, nadam se da će, pa ćemo, pustit ćemo je posle.